da li je primljen namaz osobi u so, namaz u sobi u kojoj ima slika živih bića ovdje nam je navedeno duže pitanje da je jedna djevojka otišla kod svoje nani koja ima 90 godina. E, nani nije htjela da skloni slike sa zida da li je ispravan namaz u takvoj sobi u takvoj kući da Insan treba znači da pokuša ako može da ukaže ljudima da je zabranjeno držanje slika e, na zidovima na kojima ima živi bića. Ako oni poslušaju, dobro jest, ako ne poslušaju, on može kleniti u takvoj prostoriji i njegov namaz je, inšallah, ispravan.